Kolona sa posmrtnim ostacima 16 žrtava zločina na području Prijedora ispraćena je danas iz identifikacionog centra Šejkovača kod Sanskog mosta. Vozilo sa tabutima zaustavilo se u još nekoliko gradova prije dolaska u Kamičane kod Prijedora, gdje će sutra biti obavljeni dženaza i ukop. U ovom prijedorskom naselju je i naša Amina Zornić. Amina, dakle, kada se očekuje dolazak tabuta u Kamičane i kakav je cijeli protokol sutrašnje dženaze? Ovako, Dira, dakle, tabuti sa posmrtnim ostacima 16 žrtava zločina u Prijedoru u ovim momentima izlaze iz Bosanskog Novog i idu prema Prijedoru, gdje će se zaustaviti na nekoliko minuta kako bi im građani odali počast, proučili dovu ili ostavili ružu i svako na svoj način. Dakle, oni će se zaustaviti tu. Nakon toga će doći na mjesto gdje će tabuti biti postavljeni sve do sutra, dakle, u mjesto memorialnog centra Kamičani ovdje u Kozarcu. Nakon toga će, dakle, sutra je najavljena i bit će obavljena ukop i dženaza od 12 sati za 16 žrtava. 16 žrtava koji su, dakle, pronađeni u masovnim grobnicama širom prijedorske općine i gdje će biti, dakle, identifikovani su u identifikacionom centru u Šejkovači u Sanskom mostu. Svih 16 žrtava koji će sutra biti ukopani ovdje u Prijedoru su muškarci, a najmlađa žrtva koja će među njima biti ukopana je 19-godišnjak, dakle, imao je 19 godina u momentu kada je ubijen. Treba podsjetiti na to kako su zločini u Prijedoru počeli 31. jula 1992. godine, kada je putem radija Prijedor su svi pozvani ne Srbi da označe svoja tijela i svoje kuće bijelim trakama i bijelim plahtama i na taj način su bili pripremljeni za one zločine koji su uslijedili, a to su masovna ubijanja, silovanja, mučenja, masovni logori i masovne grobnice. Što je još strašnije, izmještanje masovnih grobnica je uslijedilo nakon toga kako bi sve teže bilo doći do tijela. Više od 3000 ljudi ubijeno u Prijedoru, dio njih je pronađen u 73 do sada otkrivene grobnice u 10 općina, dakle u 3 države i u Bosni i Hercegovini, u Hrvatskoj i u Srbiji. Neki su pronađeni stotinama kilometara daleko od mjesta gdje su zapravo i stradali. Najveći zločini na području ove općine su počinjeni upravo na sutrašnji datum, na 20. juli. Tada su izvršena masovna ubijanja i napad organizovanih srpskih vojnih i policijskih struktura na 5 sela na području lijeve obale Sane. Dakle, upravo je zato 20. juli dan sjećanja na žrtve Prijedora. Ono što se do danas pitaju mnogi Prijedorčani jeste gdje je još 600 njihovih sugrađana, gdje su masovne grobnice i gdje su skrivena njihova tijela. Mi smo 30 godina bukvalno tražili od ljudi sa druge strane, dakle od prijedorskih Srba, da progovore onome što je počinjeno. Vi dan danas imate preko 550 osoba koji nisu, čiji posmrtni ostaci nisu pronađeni. 30. godišnjica je neka vrsta prelomne godišnjica, dakle. Ja zaista više ne očekujem od, uslovno rečeno, s druge strane, da izvrši neku katarzu, da dođe do neke promjene svijesti i tako dalje. Dakle, čak mogu da kažem da me više to puno i ne zanima. Sad govorim i sa aspekta čovjeka koji je rođen tamo. Na području općine Prijedor tokom rata uništene su 33 džamije, dio njih je obnovljen, iako je bio prvenstveno plan zločinaca da se očisti etnički ovaj područje Bosne i Hercegovine od svih nesrba, to se nije desilo. Hiljade ljudi se vratilo i dalje se vraćaju i u Prijedor i u Kozarac, iako je ovo mjesto gdje su bili zloglasni logori. Jedan od onih koji su preživjeli, koji su, kažu ovdašnji narod, simbol povratka je moj idući sagovornik, to je gospodin Amir Efendija Mahić, glavni imam Mežusa islamske zajednice Kozarac i on se vratio među prvima, kao što sam rekla, simbol je i živi u prvoj kući do memorialnog centra ovdje u Kozarcu. Moram vas pitati prije svega, na koje sjećanje budi evo ovaj još jedan juli, 30 godina poslije kod vas? Pa općenito sjećanje na 92. godinu budi veoma bolna sjećanja kod svakoga od nas ko je preživio one najtraumatičnije scene koje su se ovdje nažalost dešavale. Tako da i kod mene i 20. juli i nažalost još mnogo datuma bude veoma teška sjećanja. Upravo evo iščekujemo dolazak posmrtnih ostataka, tabuta, dakle 16 vaših sugrađana. Kako je znati 30 godina poslije da dio vaših sugrađana još uvijek nije pronađen, da se ne zna njihova sudbina?
Pa veoma je bolno. Mi smo prije svega šehidske porodice, odnosno oni koji još uvijek tragamo i moja porodica još uvijek traga za posmrtnim ostacima naših najmilijih. I znam kako je iz prve ruke to doživljavati, samo ne znam kako je roditeljima koji polako napuštaju ovaj svijet, čekaju trenutke kada će napustiti biološki ovaj svijet, a sa druge strane nisu doživjeli tu kako je mi ovdje nekada i oslovljavamo satisfakciju da pokopaju svoje dijete. To su dodatne bolne muke koje su samo nastavak onoga svega što se dešavalo 90. godina ovdje. Evo, kako je živjeti odmah pored jednog od najvećih mezarija poslije Potočara u Srebrenici kada svi odu, kada bude 20. i kada svane onaj 21. Malo čas smo razgovarali sa stanovnicima koji žive u Kozarci u Prijedoru i kažu da su zapravo poput 92. ostavljeni od svih. Da li je to zaista tako? Pa može se čovjek osjećati ostavljeni, međutim, gledajte, možda to svako različito doživljava. Mene čini zadovoljnim i sretnim što mogu da budem u ovome prostoru i neposrednoj blizini hiljada naših šehida. To u meni budi jedne osjećaje koji me ispunjavaju, čini me ponosnim i zadovoljnim što mogu uopće ovdje da budem. Jer ne može i nema svako privilegiju da bude nekoliko desetina metara od hiljade šehida, da tu stanuje, da tu živi. Tako ja to osjećam. S druge strane, znam da je mnogo onih koji doživljavaju bol zbog odnosa mnogojakih institucija, vlasti i svega nečega prema ovdašnjem stanovništvu i ne samo ovdje, nego cjelokupnom bošnjačkom stanovništvu na području RS-a. To je nešto poražavajuće, odnosno nešto što ne daje motiv, jer ovdje živjeti može vas samo motivisati nešto što je daleko snažnije i jače i što može dolaziti iz vaše duše. Svakako tome bi moglo doprinijeti ono što od čovjeka, drugoga pojedinca dolazi ili institucija, i to sigurno mnogima nedostaje. Hvala Bogu, još uvijek ima one naše unutrašnje snage koju mi nosimo u srcima svojima i koja nas drži da ovdje budemo, da opstajemo i da ne planiramo nikada odavde ni otići. Snaga koju ste spomenuli, upravo kultura sjećanja na kojoj svi radimo, vas zapravo dovela do ideje da se na ovom mjestu formira i počne konačno graditi memorijalni centar. Pa ne samo nas, nego mnoge je to pitanje zaintegriralo i mnogi su došli do tog zaključka da je doista potrebno institucionalizirati pitanje sjećanja na žrtve koje su ovdje izgubile svoje živote i da sa druge strane potrebna je infrastruktura koja će omogućiti daleko bolji uvid u ono što se dešavalo i sa druge strane ponuditi mogućnost da na ovome mjestu ne samo 20. jula bude adekvatno organizirana šehidska dženaza ili drugi vid sjećanja na 20. juli, nego i općenito tokom godine da ovdje pojedinci mogu da dođu, da saznaju istinu o ovome kraju. Hvala vam puno što ste bili s nama. Hvala vama velika. Dragi gledalci, čuli ste, mi ćemo svakako ostati ovdje i tokom sutrašnjeg dana izvještavati i pratiti ukop i dženazu za 16 žrtava zločina u Prijedoru. Moram reći da smo malo čas upravo dobili informaciju kako će ovdje sutra zaista biti veliki broj ljudi, kako se očekuje, kako dolazak porodica, prijatelja, građana Bosne i Hercegovine, tako i visokih državnih delegacija koji će biti ovdje svi u memorijalnom centru Kamičani u Kozarcu od 12 sati, dakle bit će dženaze. Moram reći da je veliki dio zapravo građana koji tek nekako pristižu ovdje, budući da, evo, nisam, ono što nisam naglasila jeste da je otvorena izložba nedaleko od mjesta gdje sada stojimo, to su izloženi su, dakle, na vidnom mjestu lični predmeti svih ljudi koji su pronađeni u masovnim grobnicama. I opet, ponavljam još jednom, nije lako biti u Prijedoru u julu, a posebno sutrašnji dan 20. jula kada je sve i počelo. Da, definitivno. Hvala, Amina, tebi i tvom gostu.